Prije svega, naravno, zahvalnost što sam pozvan da prisustvujem ovome skupu u koji i ja kao čovjek ove zemlje i ovoga naroda ulažem normalne ljudske nade, svjestan, onoliko koliko sam svjestan i svi mi koliko smo svjesni naše situacije, i sličan motiv moj je, kao i motiv profesora Filipovića, da me je pozvao uvaženi naš Sejfudin Tokić, čovjek koji razmišlja politički na način na koji razmišljaju neki ljudi, među kojima sam i ja, i svaka inicijativa te vrste i svaki pokušaj je vrijedan velikoga poštovanja. I eto, i ono što sam se ja odazvao, kao i dosta ljudi ovdje, jeste upravo taj znak nade u nešto što mora doći, u neku novu političku misao, u neku novu društvenu misao koja će spasiti Bosnu i Hercegovinu kao državu i u kojoj će se naučna misao, da je najšire nazovemo, napokon susresti, sjediniti, ako Bog da, sa našom političkom misli, gdje će naučna misao biti artikulirana na takav način da ona bude korisno i konstruktivno upotrijebljena u izgradnji, artikuliranju političke misli bez koje svi znamo ne možemo živjeti, ne možemo, evo vidi se, ni opstati. Ali evo, kod nas u Bosni i Hercegovini u zadnje vrijeme nasreću dešavaju neke stvari čiji sam eto i ja i moja malenko svjedok, a to je to da primicanje između nauke, naučnih nastojanja, istina i pokušaja artikuliranja nove političke misli u Bosni i Hercegovini je očito. Ja sam svjedok toga i onoliko koliko mogu pripomažem i učestvujem u tome. Naravno da bi na ovome skupu bilo uzaludno trošiti riječi, jer mi smo svi u ovim riječima svjesni svega toga što se dešava, grešaka koje su učinjene, naših želja i nastojanja da državu Bosnu i Hercegovinu odbranimo i da ta država napokon krene normalnim putem, ako Bog da, ona će krenuti. A i ja sam čovjek koji misli da bi Sabor ove vrste svakako bio dobar, o njemu se već podavno i govori, ali eto, htio bih ovdje podijeliti sa vama mišljenje. Meni se misao pojavila, bez obzira što mi svi govorimo o Svebošnjačkom saboru, i da li je to neki znak iz kod samoga mene kao filologa koji to malo cjepidlači, da tako kažemo, je li to filološko cjepidlačenje ili nije, ali meni se nešto nametnulo misao da bi upravo naziv Svebosanskog sabora bio prava stvar, ne bježeći naravno i bez ikakvih kompleksa u odnosu na bošnjački narod, matični narod u Bosni i Hercegovini, ali se meni učinilo da bi ovaj sabor trebao da se zove Svebosanski sabor. Sad, da li je to jedna lingvistička malenkost ili nije, to možemo i ovdje možda i porazgovarati. Još samo da kažem da radim u oblasti filologije, u oblasti bosnistike, pa svi smo na neki način zadnje vrijeme svjedoci toga na koji način se strategija izvana usmjerava na naše kulturne vrijednosti, eto i na sam bosanski jezik, koji je jedan historijski dokaz, a oni koji ne žele dobro Bosni i Hercegovini dobro znaju koliko je to historijski dokaz opstojnosti i same Bosne i Hercegovine, ali bi sabor ili skupove ove vrste i naša aktivnost trebala biti prije svega usmjerena ne uvjeravanje drugih da jesmo i da imamo ono što imamo i da govorimo jezikom koji imamo, nego da se okrenemo sebi i da smanjimo taj raspon između naših slabašnih naučnih snaga u odnosu na druge sredine, gdje sam ja navodio primjere da u jednoj Hrvatskoj Zagrebu postoji 150 ili 200 ljudi u institutima zaposlenih, a kod nas taj broj ne prelazi ni 10. Znači, tu su negdje ti neposredni uzroci toga
zašto mi zaostajemo i zašto nam se događa da se dovodi u pitanje ne samo država, nego preko dovođenja u pitanje kulturnih naših osnovnih vrijednosti, da se ona rastače, da se ona raskućava, da se ona razvodnjava i da se dovodi u pitanje. Znači, budući sabor vjerojatno će biti usmjeren tako da se mi okrenemo na naše vlastite greške i da vidimo imamo li snage, imamo li pameti da ih ispravimo, jer smo dužni, ako ih vidimo, ispraviti ih, i možemo li sa tim ispravljenim greškama napokon krenuti ka onome što je nova politička misao u Bosni i Hercegovini, uostalom i nova bošnjačka politika. Hvala lijepo.